Prije svega želim zahvaliti svima koji su izašli na izbore, iskoristili svoje biračko pravo i dali povjerenje. Izborna pobjeda, izborni rezultati i postotak na izborima 28. studenog u Međimurskoj županiji je najvrijednije i najlegitimnije za svakoga onoga koji se kandidira, koji je sudionik izbora i koji traži potporu građana. Narod je taj koji odlučuje, čije se mišljenje mora cijeniti i ovaj rezultat od 80% je neočekivan, ali sam ga uzeo sa strahopoštovanjem, jednom velikom obavezom da se trudim i da budem još bolji na funkciji na koju su me građani izabrali.